Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, evo jedna dobra vijest. Na prelazu Bajakovo iz Srbije u Hrvatsku uhićen je Velibor Tripković, državljanin Srbije i Hrvatske. Išao je Knin baki i uhićen je zato što je od 2019. godine na Facebooku svom dijelio, veličao srpsku krajinu, četnike, da je Knin Srbija i odveden je s Bajakova, skinut s autobusa i odveden u Knin, s Knina u Šibenik i istražni sudac kaznio ga je s 15 dana zatvora i sada je trenutno u zatvoru u Šibeniku. Još jedan put bravo policijo, samo pratite Facebook, društvene mreže i vidjet ćete da u Hrvatsku dolaze oni koji ne vole Hrvatsku, a pogotovo ljeti kada namjerno pale Hrvatsku za vrijeme turističke sezone i to je teroristički čin. To rade takvi koji misle da je Hrvatska velika Srbija. Znači, još jedan put Velibor Tripković nalazi se u šibenskom zatvoru, kažnjen je s 15 dana, a nakon 15 dana proterati ga treba iz Hrvatske i vratiti na Bajakovu, neka se ušeta u svoju Srbiju i neka više ne dolazi u Hrvatsku. Sjećam se prije nek 3 godine kada smo bili u Srbu, došli su ispred mog kampera u 4 sata u noći, isto s Beograda, Srbi, i vikali su nam: ubićemo, zaklaćemo ustaše. Svi Hrvati za njih su ustaše. E, i ko je onda njih branio? Branio ih je Pupovac. On je njih branio kao: oni nisu ništa krivi. A mi nikad i nismo u životu vidjeli. Oni su došli nama u noći i vikali: ubićemo, zaklaćemo ustaše. E vidite, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, da oni mogu dolaziti u Hrvatsku, oni mogu raditi što ih je volja, ali pravda je dostižna. I jedva čekam da i drugi tako završe, koji veličaju po društvenim mrežama da je Jadransko more srpsko more, da je Hrvatska velika Srbija, da je Knin Srbija, pa da je Dubrovnik srpski, da je Vukovar srpski. E, još jedan put bravo za kninsku policiju. A kada sam bio u Kninu, prosvjedovao protiv skidanja hrvatskog barjaka, onda sam vidio i da je kninska i šibenska policija onakva policija, onakvi ljudi kakvi bi trebali biti u hrvatskoj policiji. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice, prvaši, Hrvatska nije slobodna, moramo se osloboditi tih komunista, veliko Srba, bolševika, udbaša, kosovca, jugoslavena. I oslobodit ćemo Hrvatsku od njih zajedno s Isusom Kristom, pobjedit ćemo ih, ali bez borbe nema slobode. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav: Bog i Hrvati, za dom spremni, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljam s našim pozdravom: za domovinu spremni.